E sad, ja sam počeo sa vodama Republike Srpske i planiram jednog dana da dođem do kraja svijeta tim vodenim putem. Međutim, ipak sam se ja predomislio i odlučio da odem odmah na kraj svijeta. Dobar dan, domaćine. Dobar dan, dobrodošli. Kako ide? Dobro, kod vas isto dobro. Dobro, dobro, evo sad sa izvora, pa evo sve gledam, ne znam šta mi je više ljepše, ili sam izvor, ili ova voda ovdje, ili ovo vaše ovdje imanje. Najljepše na kraju svijeta. Jesmo mi stvarno na kraju svijeta? Pa, po mojoj priči i po ovome svemu što radimo, E pa baš me zanima ta priča, to ćeš mi izvolite da vam ispričati. pokažem. Može. Domaćinstvo na kraju svijeta zadnje je na putu do izvora Plive, sa prelijepim pogledom na tek rođenu rijeku. Cijeli kompleks okružuje voda i njeno puštajući žubor. Pa Nemanja, lijepo ti je ovdje. Evo, kratko sam ovdje, već sam se zaljubio. Naša poenta je da se ljudi uvijek vraćaju, da su stalni gosti i kad jednom dođu da ih se svidi što se tiče servisa, što se tiče i nas kao domaćina i lokacija, vidite, pored Plive, nema dalje. Generacijama unazad ovo imanje pripada jednoj porodici, a to je važno da osjetite svu onu domaćinsku toplinu. Još kad se ona spoji sa iskustvom sa svjetskih destinacija, tu nema greške. Jesi li ti došao na ideju da otvoriš ovdje domaćinstvo? Pa ja sam došao na ideju, pošto sam radio na kruzeru i baš sam bio na dosta tih lokacija. Na kraju najljepše mi je u svom gradu, u svom rodnom selu, gdje sam pokrenuo taj biznis i evo, hvala Bogu, radimo već 4 godine, poslujemo, ima gosta, dolaze iz svih strana svijeta i... Obišao si cijeli svijet i došao si na kraj svijeta. Pa, tako. I to, sad si tu. Obišao sam stvarno dosta tih lokacija i na kraju krajeva kod kuće najljepše. Evo i domaćice. Naravno da je Nemanji kod kuće najljepše kad ovako započinje dan. Domaća pita, janjski kajmak, preukusni sir sa obližnje Gorice, suvo meso i uštipci od domaćeg brašna. Uz te naše specialitete mi promovišemo i ljude koji rade isto kao i mi. Imaju svoje proizvode, da kupujemo od njih i moramo slobodno reći da je sve 100% domaće. Eto, kaže Nemanja, prošao je svuda, tražio kraj svijeta i našao ga na početku svog putovanja. Ovo mene podsjeća na jednu knjigu i na prelijepu priču o potrazi za zakopanim blagom.